Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Kriptoverse, a kripto tržište, blago rečeno, ne izgleda dobro. Rekordne prošlomjesečne likvidacije očito su ozbiljno narušile povjerenje investitora koji se povlače od rizika. U takvom kontekstu Bitcoin plovi oko cijene od $100.000, pokušavajući se održati iznad te psihološki važne razine. Neuspjeh bi vrlo vjerojatno značio novi val rasprodaje i samim time dodatni cjenovni zaron. A to bi onda moglo predstavljati i ozbiljan problem za daljnji tijek bitcoinskog tržišta. Ne nužno ulazak u bear market, ali svakako produljenu konsolidaciju i oporavak prije ponovnog uzlaznog trenda. Dojam je da je kripto tržište na prekretnici i da bi moglo krenuti u oba smjera. No, unatoč neizvjesnosti i strahu trgovaca, koji dugo nisu viđeni u ovim razmjerima, odgovor na pitanje ima li kripto šanse za oporavak je vrlo jednostavan, sasvim sigurno. Jer ovo nije neka situacija bez presedana. Dapače, tijekom ovog ciklusa najčešća snažnija korekcija bila je između 20 i 25%. Ova trenutna iznosi upravo 20%. Dakle, unutar normalnih parametara. I dok bi takav zaron na tržištima kapitala doista značio tehnički ulazak u bear market, kripto je jedna specifična kategorija u kojoj potvrda medvjeđeg tržišta ipak zahtjeva značajniji pad i dulji period stagnacije ili cjenovnog povlačenja. A mi vam danas između ostaloga donosimo kraj bull rana ili samo predah pred novi uzlet. Šestodnevni niz odljeva iz spot BTC ETF-ova, vrijedan više od $2 milijarde, ukazuje na promjenu sentimenta. Može li Bitcoin završiti godinu u zelenom? JP Morgan vidi BTC na $170.000, Galaxy Digital spušta cilj na $120.000. Rani ulagači naplaćuju strpljenje, novi kapital ne dolazi, ali analitičari još ne otpisuju bikove. Dok altcoini produbljuju gubitke, AI i privacy tokeni prkose trendu. Zcash eksplodirao. Dejan Rogulja analizira trenutna kretanja na tržištu, a Vedran Mijatović donosi sve što trebate znati o najvećem stablecoinu, naravno Tetheru. Gost emisije, prvi čovjek Calimero Networka, Sandi Fatić. Dakle, da je dobro nije. Da bi tržište moglo biti na rubu bear trenda, naravno. Ali ne postoji jedinstvena definicija kripto bear marketa s obzirom da volatilnost, specifičnost, ali i mladost digitalne imovine čine interpretaciju složenijom. Stoga bi pametnije bilo pričekati barem rasplet ovog prilično bitnog mjeseca prije neke iole relevantnije ocjene. Također je bitno reći da makroekonomske i geopolitičke neizvjesnosti i dalje lebde nad svim tržištima. Jer dogovoru SAD-a s Kinom unatoč, investitori su skeptični koliko će se trgovinski mir održati. Usko povezano, Vrhovni sud Sjedinjenih država razmatra legalnost carina na kojima počiva dobar dio fiskalnih politika SAD-a. S makro strane, tamošnje tržište rada nastavlja slabiti, no predsjednik Feda Jerome Powell jasno je dao do znanja da daljnje rezanje kamata, što znači prijeko potrebnu dodatnu likvidnost, nikako nije zajamčeno. A općoj nesigurnosti i nestabilnosti snažno doprinosi i sada najduže u povijesti zatvaranje američke vlade. Svi ovi faktori izazivaju averziju spram rizične imovine i znatno utječu na likvidnost unutar kriptosektora, koje se inače po samoj prirodi stvari smatra najrizičnijim i najspekulativnijim. Rezultiralo je to zaustavljanjem dotoka svježeg kapitala u industriju uz istovremenu rasprodaju digitalne imovine predvođene Bitcoinom. Priljevi u spot Bitcoin ETF-ove, koji su bili ključni stup podrške, sada su više iznimka no pravilo. Doduše, šestodnevni niz odljeva, težak više od $2 milijarde, je zaustavljen u četvrtak s plusom od $240 milijuna, no vrlo je upitno hoće li se pozitivni tokovi nastaviti. I takozvane trezorske kompanije koje gomilaju BTC ili ti datovi primjetno su usporile s akumulacijom. Tu vrijedi spomenuti, ilustracije radi, da je vodeći korporativni vlasnik BTC-a, naravno Strategy, u prošlom mjesecu s tržišta skinuo tek 778 komada vodeće kripta, dok je primjerice u 7. kupio preko 31.000 bitcoina.
Dodatno, primjetno je snažno knjiženje profita od strane ranih investitora koji su nakon godina čekanja sada odlučili naplatiti strpljenje. Stoga je naravno pitanje može li uopće Bitcoin godinu završiti u zelenom, može li prevladati značajne nepovoljne uvjete kako bi ovu 2025. ipak završio snažno. Unatoč svemu, unatoč buci na društvenim mrežama i mračnim prognozama po bespućima interneta, većina analitičara ostaje oprezno optimistična, pogotovo pod uvjetom da se poboljšaju uvjeti likvidnosti. Prvenstveno ako federalne rezerve doista krenu s kvantitativnim popuštanjem sljedećeg mjeseca, kako je najavljeno, ali i ako dodatno spuste kamatne stope. U tom kontekstu treba spomenuti da su američki poslodavci objavili ukidanje više od 153.000 radnih mjesta u 10. mjesecu, što je porast od 175% u odnosu na isti mjesec prošle godine i dodatni motiv Fedu da sreže kamate. Trenutno, prema FedWatch alatu CME grupe, tržišni akteri daju 70% šanse za smanjenje stopa od minimalnih 0,25% u 12. mjesecu, a stižu i pozivi da se ide i u snažnije snižavanje, odnosno u ono od 0,5%. No, s druge strane, treba reći da shutdown američke vlade onemogućava pristup ključnim statističkim podacima federalnim rezervama, što bi moglo poslužiti kao argument američkim monetarnim vlastima da pauziraju smanjenje kamata ako shutdown potraje, pogotovo imajući na umu izjavu čelnika Feda Jeroma Powella da smanjenje nipošto nije zagarantirano. Ipak, gledajući prema naprijed, jednom kada se sve te neizvjesnosti riješe, ne treba zaboraviti da se uz ekspanzivnu monetarnu politiku očekuje ulazak američkih mirovinskih fondova u kripto, a globalni bankarski divovi poput JP Morgana, Morgan Stanleya ili Goldman Sachsa, da nabrojim samo neke, tim putem već kroče. Potom, nakon prestanka shutdowna očekuje se brzi, promptni nastavak razvoja legislative i regulative vezane uz digitalnu imovinu u SAD-u, što će samo ubrzati adopciju kripta od strane TradFi-a. Stoga će ova korekcija, umjesto preokreta ka medvjeđem tržištu, prije biti resetiranje uoči novog rasta, pri čemu eventualno dodatno povlačenje cijena digitalne imovine nikako nije isključeno. Primjerice, iz analitičke platforme CryptoQuant navode da bi Bitcoin mogao pasti na oko $72.000 u roku od 1 do 2 mjeseca ako ne uspije održati razinu podrške na tih toliko spominjanih $100.000. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Ono što je bitno napomenuti jest da plemenite metale, kada ih kupite, doista fizički posjedujete, a certificirane poluge, nabavljene putem pouzdanih partnera, pohranjene su u trezoru u Švicarskoj i možete ih zamijeniti za bilo koju drugu klasu imovine u svakom trenu, 24 sata, 7 dana tjedno, što je bitno radi pravovremenog reagiranja na kretanje na tržištu. A s obzirom na popularnost plemenitih metala, koji iz tjedna u tjedan obaraju cjenovne rekorde, Bitpanda je odlučila pokrenuti nagradnu igru koja će biti aktivna do 9. sljedećeg mjeseca. Konkretno, svaki verificirani korisnik burze dobit će jedan besplatni pokušaj, a svaka kupnja plemenitih metala u vrijednosti većoj od 45 eura donosi dodatni pokušaj. 10 pobjednika podijelit će 45.000 eura u zlatu. Nije loše. Za sudjelovanje u nagradnoj igri koristite link koji se nalazi u opisu ovog videa. Spomenimo još i da burza za napredne trgovce nudi Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta je uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je također bitno napomenuti jest da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost. Sve u svemu, radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu?
I dok su tržišni analitičari podijeljeni oko toga hoće li se trenutni ciklus produžiti do 2027. ili će se urušiti u medveđe tržište tijekom sljedeće godine, pri čemu bikovi tvrde da ublažavanje politike federalnih rezervi i predstojeće injekcije likvidnosti stvaraju uvjete za nastavak rasta, a medvjedi ukazuju na povijesne obrasce koji kažu da je bull runu došao kraj, predviđanja cjenovnih kretanja za vodeći kripto ne nedostaje. Neki svoje prognoze, sukladno tržišnom momentu, revidiraju prema dolje, a drugi pak, unatoč pesimizmu i apatiji investitora, cijenu podižu. Pa je tako kriptotrgovačka kompanija Galaxy Digital smanjila svoju ciljnu cijenu za Bitcoin i to značajno sa 185 na svega $120.000 do kraja godine. Voditelj istraživanja u toj kompaniji, Alex Thorn, kao razloge između ostaloga navodi konkurenciju za investitore poput umjetne inteligencije i zlata i slabost BTC trezorskih kompanija uz opasku da je dugoročno i dalje bullish. Svoju je procjenu smanjila i Cathie Wood, šefica ARK Investa, doduše onu dugoročnu, i sada očekuje da će Bitcoin do 2030. dosegnuti cijenu od umjesto $1,5 milijun, onu od 1,2 milijuna. I to bi bilo sasvim u redu. Izvršna direktorica ARK-a prilagodila je svoju prognozu objašnjavajući da su stablecoini preuzeli dio uloge koju je nekoć očekivala da će igrati Bitcoin i to rastući brže od očekivanog. Wood je spomenula rast privlačnosti stablecoina u zemljama u razvoju, posebno na tržištima u nastajanju, gdje služe kao digitalni dolari za plaćanja i štednju. S druge strane, Bitwiseov Matt Hougan smatra da bi krajem godine mogli vidjeti određeno pozicioniranje ka Bitcoinu od strane financijskih savjetnika koji žele pokazati svojim klijentima da razumiju kamo ovo tržište ide. Hoćemo li doći do $150.000, to ćemo morati vidjeti, ali ne bih otpisao tu vjerojatnost, kaže Hougan. Dodaje da misli da su prodavači blizu iscrpljenosti, a kupci još uvijek relativno gladni. A kada se te dvije stvari ponovno ukrste, godina bi mogla završiti na novim povijesnim maksimumima, zaključuje Hougan. Optimistični su i analitičari već spomenutog bankarskog diva JP Morgana, koji predviđaju da bi BTC mogao dosegnuti $170.000 u roku od 12 mjeseci, potaknut povoljnim pokazateljima volatilnosti u odnosu na zlato i stabilizacijom tržišta terminskih ugovora nakon likvidacija u prošlom mjesecu. I JP Morgana navode da se Bitcoin trguje $68.000 ispod fair vrijednosti prilagođene volatilnosti u odnosu na zlato na trenutnim razinama. Ova najnovija projekcija dolazi nakon ranijeg izvješća JP Morgana iz listopada, kada su potencijalnu vrijednost tvorećeg kripta postavili na nešto nižih $165.000. I da ovu vijest završimo u tim optimističnim tonovima, unatoč defetizmu na tržištu, spomenimo istraživanje jednog od vodećih globalnih upravitelja imovinom, Schwab Asset Managementa, koje je objavljeno u četvrtak, a koje je otkrilo da 52% od 2000 anketiranih pojedinačnih ETF investitora planira ulagati u američke ETF-ove dionica, dok je 45% reklo da su zainteresirani za kripto ETF-ove, čime kripto dijeli drugo mjesto sa onima koji su zainteresirani za ETF-ove američkih obveznica. Šokantno je vidjeti kriptovalute izjednačene s obveznicama na drugom mjestu po tome gdje ljudi planiraju ulagati, napisao je na X-u Erik Bakunas, analitičar Bloomberga, ukazujući pritom na nesrazmjer s obzirom da kriptovalute čine tek 1% ukupne imovine pod upravljanjem ETF-ova, dok obveznice čine čak 17%. Drugim riječima, eksplozija adopcije digitalne imovine tek slijedi. A dok altovi nastavljaju krvariti i puno snažnije od Bitcoina, neke niše ipak prkose padu tržišta. I to s blago nevjerojatnim rezultatima. Konkretno AI i privacy tokeni. Ovi potonji prvenstveno zahvaljujući Zcash-u koji je pokrenuo sektor i u 3 mjeseca porastao za ogromnih 1600%. Je li ovo tek privremeni trend ili se kriptoinvestitori doista okreću prema privatnosti, ostaje za vidjeti, ali su Zcash, a potom i Dash, postigli višegodišnje maksimume i što je interesantno, momentum za sada ne kopni. Kriptovalute usmjerene na privatnost tako su ponovno u središtu pozornosti, ponovno su u modi. Kombinirana tržišna kapitalizacija sektora porasla je na gotovo $30 milijardi, pri čemu se Zcash oporavio na najvišu razinu u 7 godina, dok je Dash dosegao trogodišnji maksimum.
Inače, privacy tokeni su kriptovalute osmišljene za skrivanje nekih ili svih detalja transakcija, uključujući pošiljatelja, primatelja ili iznos, što je u oštroj suprotnosti s većinom kriptovaluta, gdje je svaka transakcija vidljiva, a analitičke tvrtke često mogu rekonstruirati identitete korisnika tijekom vremena. I dok privacy tokeni ne gube na snazi, većina je ostatka tržišta duboko u crvenom. Što se vodećih kriptovaluta tiče, Ether je u tjednom padu čak 15% na $3.275. XRP je zaronio gotovo 13% uz cijenu od $2.21. Međutim, on-chain podaci ukazuju na obnovljenu aktivnost na XRP ledgeru. Analitička platforma Sentiment zabilježila je nagli porast sudjelovanja u XRP mreži s preko 21.000 novih novčanika kreiranih u samo 48 sati, što je najveća stopa rasta u 8 mjeseci. Isto tako, podaci CryptoQuanta izvijestili su o rekordnoj aktivnosti na izvornoj decentraliziranoj burzi XRP ledgera s 954.000 transakcija, što je najaktivniji dan u posljednjih nekoliko mjeseci. No, raspoloženje na tržištu ipak je jače od ovih pozitivnih pokazatelja. BNB je na $939 s padom od 13,5%, dok je Sol zabilježio tjedni minus od visokih 18% uz cijenu od $154. I to unatoč zapravo odličnim rezultatima njegovih još uvijek novih spot ETF-ova, koji za razliku od Bitcoinovih i Ethereumovih konstantno bilježe priljeve. Ukupni priljevi u 8 dana trgovanja sada iznose $323 milijuna i unatoč padu cijene ukazuju da interes za Solana blockchain ekosustav ne jenjava. Tronov TRX je na 28 centi s razmjerno malim padom od 3,1%, a top 10 ljestvicu zatvara Doge koji je u tjednom minusu 9,3% s cijenom od 16 centi. I Doge bi uskoro trebao dobiti svoj ETF, i to onaj Bitwiseov, a konačni rok za Američku komisiju za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, za donošenje odluke je 12. ovog mjeseca. Dakle, ako bude odobren, spot Dogecoin ETF vjerojatno će početi trgovati već sljedeći tjedan. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, tu je ponovno Figure Health, koji predstavlja tokenizirane linije stambenih kredita i praktički je vezan uz dolar, a slijedi Internet Computer. ICP je rastao visokih 150% i postao najveći svjetski blockchain usmjeren na umjetnu inteligenciju, pretekavši BitTensor. Najnoviji rast ICP-a uglavnom je potaknut objavom zaklade Definity, švicarske organizacije koja stoji iza tog projekta, odnosno predstavljanjem Kafeina, nove AI platforme koja može izrađivati aplikacije od nule. A nakon Figure Health-a i ICP-a dobitnike predvode Dash, Zcash i Filecoin. Najveći su pak tjedni gubitnici spomenuti BitTensor, Ethena, OKB i Sol. A što o trenutnoj situaciji na tržištu kaže Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Kreće li Bitcoin prema slobodnom padu ili ipak tome nije slučaj? Što kažu povijesni obrasci, grafovi i tehnički indikatori? Što očekivati od ovog mjeseca i koliko je bitan za tijek bull runa? Pogledajte u sljedećih 10 minuta. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. Na kripto tržištu uzbuđenja nikad ne fali, pa tako je i ovaj put. Bitcoin se bori sa svojom ključnom cijenom, psihološki važnom $100.000 američkih dolara, da li će gore, da li će dolje, tržište je u strahu, no ajmo pogledati malo širu sliku i vidjeti kako se to uklapa u ovaj cijeli tržišni ciklus. Danas ćemo započeti i samo se kratko osvrnuti na dnevni prikaz cijene kako bismo onda mogli pogledati malo širu sliku. Gledamo dnevni prikaz cijene, dakle svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog dana. Ono što je ovdje važno napomenuti, odnosno želimo se prisjetiti onoga o čemu smo pričali u jednom od prethodnih naših susreta. A to je da Bitcoin ima tu osobinu da vrlo često kada posjeti, odnosno kad se malo duže zadrži oko 200-dnevne prosječne cijene koju smo označili ovom crvenom linijom, da vrlo često posjeti onda i 50-tjednu prosječnu cijenu. To se dogodilo i prošle godine, to se dogodilo i u proljeće ove godine, to se događa upravo i sada. I gdje smo se zaustavili?
idemo pogledati na tjednom prikazu cijene. Za početak sam ovako stavio da imate veću sliku od samog početka ovog bula, odnosno kada je Bitcoin promijenio svoj trend. Kada uključimo 50 tjednu prosječnu cijenu, vidjet ćete upravo ono o čemu smo pričali. Dakle, svaki put kad je Bitcoin napustio 200 dnevnu prosječnu cijenu, odnosno kad se zadržao malo previše oko nje, onda je posjetio i 50 tjednu, koju smo označili ovom zelenom linijom. To je učinio u ljeto prošle godine, to je učinio u proljeće ove godine i to čini upravo sada. Vrlo sličan obrazac. Druga stvar na koju bi volio da obratite pažnju, da pogledate kod svakog tog slučaja imate dvije vrlo važne svijeće. Prva je ova koja se prvi put jako približi 50 tjednoj cijeni ili ju probije, i druga je ova nakon čijeg probijanja Bitcoin pronalazi svoje novo lokalno dno i nastavi rasti. To je bilo ovdje. Onda ste ovdje imali, vidite da je vrlo blizu 50 tjedne, dakle ova najbliža, pa onda imate ovu koja testira. I sada opet imate ovu koja je najbliža i ovu koja testira. Kada uključimo i ovaj vremenski prikaz, možete uočiti jednu zanimljivost. Nakon što je Bitcoin napustio 2024. tu zelenu liniju, do iduće svijeće koja je bila najbliže 50 tjednoj, a nije ju testiralo, je prošlo 27 tjedana. To se isto događa u ovim trenucima. Imate ovu svijeću koja je probila u 4. mjesecu ove godine 50 SMA, odbila se i do ove koja je bila najbliže 50 SMA prije nego ju je testirala, opet je prošao identični period, 27 tjedana. Naravno, mi još ne znamo šta će se ovdje dogoditi. Bitcoin radi ono što je već radio u ovom bull marketu. Sada sam uključio indikator RSI ili ti Relative Strength Index, o kojem smo već govorili u nekoliko navrata kod naših susreta, i ono što bi tu svakako volio skrenuti pažnju, sad ću ja prebaciti ovaj indikator gore, a kretanje cijene ćemo prebaciti u donji dio ekrana kako biste vidjeli vrijednosti, no samo da vam napomenem da vidite kako se poklapa doticaj sa ovom žutom linijom upravo sa momentima kada se Bitcoin približavao vrlo blizu ili je doticao 50 tjednu prosječnu cijenu. To je činio još u 2023. godini. Isto tako, to je učinio u ljeto prošle godine, to je učinio u proljeće ove godine i to čini upravo sada. Kada prebacim indikator gore, čisto da vidite da je to vrijednost negdje oko 44-45, dakle može otići nešto malo niže ili ostati nešto malo višlje, ali otprilike na tim razinama između recimo 42 i 45 se uvijek zadržava i tu dolazimo do jedne prekretnice, da li će se dogoditi novi rast ili ćemo imati nastavak pada dolje, što naravno onda ne bi bio dobar znak. No definitivno Bitcoin radi upravo ono što radi već cijeli ovaj bull. Sada sam uključio drugi indikator, Stoch RSI ili ti Stochastic RSI, koji nam pokazuje momentum. Kada je Stoch RSI u oversold zoni ili ti ispod 20, onda je momentum skroz splasnuo i vrijeme je za njegov reset. I upravo to se događa sada sa Bitcoinom. Pogledamo li ovdje, vidimo da je momentum pao skroz i pokazuje mogućnost za kretanja. Što je činio i u proljeće ove godine, isto to je radio
prošlo ljeto i to je činio čak i 2023. Nakon toga Bitcoin je počeo rasti. Da li će biti drugačije ili ne, upravo će nam pokazati vrlo vjerojatno ovaj mjesec. Ono što sam još htio sa vama prokomentirati jest da se malo vratimo na tu 50 SMA ili ti 50 tjednu prosječnu cijenu. Naime, u posljednje vrijeme vidim da jako puno ljudi spominje jednu te istu stvar, odnosno upravo tu 50 tjednu prosječnu cijenu kao neki biti ili ne biti. Kada smo u 4. mjesecu govorili da će nam isto ona biti granica da li smo u bulu ili smo u beru, to je činilo jako malo ljudi. Dakle, možemo reći da naše mišljenje nije bilo nešto što su dijelili gotovo svi. Sada je situacija nešto drugačija. Zato ono što bi ja učinio u ovom momentu, da i ovaj tjedan čak i završimo ispod 50 SMA, ja to ne bi gledao kao kraj svijeta. Jer puno ljudi će upravo to činiti, jer to čine iz dana u dan i gledaju, a vidi, sad smo malo ispod, sad smo malo iznad. Jednostavno, kad svi nešto očekuju, moglo bi se dogoditi da upravo ne bude tako, odnosno da bude nešto potpuno suprotno i opet ostavi trag i ostavi ljude na pogrešnoj nozi. Zato ja osobno se ne bi zamarao ako bi i ovaj tjedan zaključili ispod ove zelene linije, već bi gledao što će se dogoditi kroz idućih tjedan, dva. To bi mi bilo puno važnije. Pa dobro, što ćemo onda gledati? Ako zaključimo ovaj tjedan ispod ove zelene linije, to je tek prva svijeća. Može biti fake out, kao što smo ovdje imali približavanje, nismo ju ni dotaknuli, isto tako ovdje možemo jedan tjedan zaključiti. Ali, isto tako, gledamo onda iduću svijeću da vidimo šta će ona napraviti. Ako je fake out, iduća svijeća će već nastaviti rasti i zaključiti iznad 50 SMA. Ta druga svijeća nam je potvrdna svijeća ili ti konfirmacijska svijeća. I nju bi ja posebno gledao. Treću stvar koju bi gledao jest reakcija. Dakle, prva svijeća, druga svijeća ili ti konfirmacijska svijeća i treće reakcija na samu cijenu, odnosno 50 SMA. Dakle, to su tri stvari koje bi ja gledao, tako da gledamo ipak malo širi kontekst. I za kraj bi prokomentirao malo ovaj mjesec. Ono što je do sada i ono što očekivati kasnije, odnosno moramo priznat, neovisno o tome kako ćemo zaključiti današnji dan, kako ćemo zaključiti ovaj tjedan ili možda idući tjedan, ono što moramo priznati da nam je ovaj mjesec stvarno gotovo biti ili ne biti za pitanje bull marketa ili bear marketa. Isto kao što nam je bio i 4. mjesec kada smo govorili da nam treba takav mjesec pozitivan. Neka vas ne zamara ovaj minus od nešto manje od 9% u ovim trenucima, nego jednostavno moramo biti svjesni da se situacija može promijeniti vrlo brzo u roku od nekoliko dana. Još uvijek smo u prvoj trećini mjeseca, imamo preko 20 dana do kraja i definitivno se ovo sve može okrenuti. Ali moramo biti svjesni u slučaju da ovaj mjesec završi negativno, da je onda nešto stvarno krivo. Još uvijek sam bullish sa jednom dozom opreza. Dakle, to je jednostavno trenutno moj stav. Ako mi tržište pokaže drugačije, naravno da ću morat razmisliti i da vidim da li ću promijeniti svoj stav. Toliko od mene, hvala vam na pažnji i do idućeg susreta. Hvala ti, Dejane. Svaka doza činjenicama potkrepljenog umjerenog optimizma u trenutnoj situaciji nije na odmet. A Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto donosi sve o najvećem stablecoinu. Vedran objašnjava kako funkcionira mehanizam Tethera, što stoji iza njegove imovine, koliki je njegov globalni utjecaj i zašto neke regulative, poput MiCA u Europskoj uniji, mijenjaju pravila igre. Vedrane, na redu je tvojih 10 minuta. Pozdrav! Današnji video ćemo govoriti o Tetheru.
Tether ili USDT, kako mu je skraćenica, odnosno ticker, je prvi stablecoin. Govorit ćemo o tome kako uopće on posluje, koji je poslovni model, zašto je toliko velik, ko stoji iza njega i uopće neke bitne stvari oko Tethera. Dakle, Tether je prvi stablecoin koji je nastao 2014. godine i to je dosta bitno promijenilo kripto, jer sad ste imali prvi puta mogućnost da svoje tokene sklonite, odnosno sačuvate od volatilnosti, da kupite taj Tether koji je uvijek vezan za cijenu $1. Dakle, jedan Tether jednako $1 i on kroz cijelu svoju povijest, unazad već 10 godina, nije imao nekih većih odstupanja i prilično to stabilno i dobro radi. Danas dominira tržištem, mislim da je preko 70% svih stablecoina su Tether. Kako Tether radi, odnosno ajmo vidjeti ko su vlasnici Tethera. Njegov glavni vlasnik, odnosno najveći vlasnik sa najvećim udjelom u vlasništvu firme je Giancarlo Devasini, to je ovaj tu lik. Cijela vlasnička struktura Tethera je prilično je zamršena i vi ovdje imate, znači ta hijerarhija kaže da je iFinex koji je registriran na British Virgin Islands i u Hong Kongu, da je u 100% vlasništvu nekakvog Tether Holdingsa koji je opet registriran na British Virgin Islands, pa onda oni imaju Tether Limited koji onda izdaje USD token. A što se tiče udjela privatnika, odnosno nekakvih ljudi u vlasništvu, tu su sad taj Giancarlo i još neki ljudi sa nekakvim udjelima. Nije to posve jasno ko je sad iza toga. Tu pišu imena nekakvih ljudi i do sada se pokazao kao vrlo uspješan i u cijelom tom kripto prostoru koji je bio prilično na udaru regulacija u prošlih godina. Tether je čak uspio je preživjeti i čak je dominantan ne samo u Americi nego u cijelom svijetu, naročito u Aziji i u Rusiji i u velikim zemljama. Koliko je velik taj Tether, čisto da vidite da je on kao kompanija ostvario samo ove godine do sada profit od 10 milijardi dolara, a samo 200 zaposlenih. Dok recimo za usporedbu ovi veliki tehnološki divovi, na primjer neki Amazon ima 40 milijardi, ali ima 1.300.000 zaposlenih. Znači nesrazmjer koliko je ta kompanija učinkovita. Koji je njihov poslovni model i kako on uopće posluje? Tether izdaje USDT za svaki USDT koji on izdaje na blockchainu, on ima u svojem trezoru $1. Taj $1 može biti u gotovini, odnosno baš u dolarima, a može biti i u nekoj vrlo likvidnoj imovini, kao što su recimo američke obveznice. Sad, te američke obveznice, naravno kad država izda obveznice, ona da i neke kamate na njih. Tether dobiva kamate na te obveznice kao i svi drugi, a vama kad izda $1 za $1 pohranjen u tim obveznicama, vama ne izdaje te kamate, naravno. Vama samo izdaje uslugu izdavanja digitaliziranog dolara na blockchainu. I sad kad se to događa u jako velikim količinama, onda imate nesrazmjerni profit. Oni zapravo uzimaju novac od ljudi, za taj novac od ljudi dobivaju kamatu, a tu kamatu ne daju ljudima, nego ljudima daju 1 za dolar USDT. Očito je jako uspješan model, očito imaju i političku vezu i političke snage da su i dalje dominantni, unatoč tome što, evo ja se sjećam, pratim od neke 2016. 2017. uvijek svake godine se priča o tome da Tether nema transparentno pokazano i dokazano, a nikakve revizijske kuće reputabilne nisu napravile svoje audite da bi Tether nedvojbeno dokazao da ima taj novac u holdingu. Bez obzira na to, Tether je kroz nekakve krize i kroz situacije koje su stres testovi pokazao se izuzetno žilav i čini se da je cijelo vrijeme stvarno imao pokriće u tome svemu, a danas u novije vrijeme on sad ima i prave audite koji su verificirani od strane nekoga vjerodostojnog. Tu možete vidjeti USDT u odnosu na USDC, on drži 70% ili negdje piše 60-70% uopće volumena stablecoina danas na blockchainu i tu je dominantan u potpunosti. Evo, on živi na više blockchaina, znači Tether postoji i na Ethereumu, i na Binance Smart Chainu, i na Solani, i na Tronu, i kako je od početka taj USDT dominirao na Tronu i tamo ga je najviše bilo pretpostavljan zbog najvećeg volumena tradanja u Aziji,
gdje taj Tron je malo ima veću adopciju nego tu kod nas na zapadu, uvjetno rečeno. Iako te naknade na Tronu nisu male. Po par dolara i Tron ima nekakve zeznute stvari da ako šaljete na adresu koja još nije imala, onda je puno skuplje i komplicirano je to. Ovo su čartovi dominacije, sad da li je Ether, da li je Tron i sad tu kroz više metrika možete pratiti te omjere i kako se kroz vrijeme kreće ta dinamika. Tether, evo po zadnjim auditima ima čak 6,8 milijardi dolara više u rezervama nego što ima tokena vani. Kod Tethera je još zanimljivo da morate znati da on vam može zalediti sredstva. On nije u tom smislu ona prava kriptovaluta kao što bi to bio recimo Ether na Ethereum blockchainu ili Bitcoin ili neki drugi. Kod Tethera ako se utvrdi da su ta sredstva ukradena ili ako se utvrdi da su ona, ilegalnog porijekla, mogu biti zapljenjena i mogu biti, on ima u svojoj skripti, u svojem kodu, ima jednu liniju koja kaže da se mogu sredstva zamrznuti, odnosno da se svako malo dogodi da nekome zamrznu sredstva ako se nedvojbeno pokaže da su ta sredstva, iz Sjeverne Koreje ili od nekakvog aktera koji nije baš dobar. Ono što je isto zanimljivo kod Tethera, Tether nije reguliran od strane Europske unije, odnosno Europska unija je rekla izdavatelji stablecoina i koji rade s tim na teritoriju Europske unije moraju tražiti licencu za rad. Tether po uvjetima koje su oni propisali nije ni pokušao dobiti tu licencu, nije ni tražio zato što su te licence dosta rigorozne. Europska unija gura da stablecoini budu pegani, odnosno da te rezerve budu više u euru nego u stranim valutama kao što je dolar, i to za Tetherov poslovni model nije prihvatljivo jer smo malo prije rekli kako rade. U Europi to ne bi funkcioniralo i oni uopće nisu tražili dozvolu i Tether danas je maknut sa svih mjenjačnica koje imaju licence u Europi. Možda ćete u nekim koje operiraju po Europi još uvijek moći naći Tether, ali uglavnom svi prelaze na USDC koji je potpuno reguliran, potpuno drugi način rada ima i išao je po dozvoli. Međutim, tu sad nastupa jedna novost, a to je plazma. Tether je predstavio plazmu. Plazma je novi L1 blockchain koji je kompatibilan sa EVM sustavom, znači svi pametni ugovori i sve decentralizirane aplikacije koje su do sada postojale i postoje na EVM-u, odnosno na svim Ethereum i sličnim blockchainima, oni su kompatibilni s plazmom i još imaju i bridge prema Bitcoinu, tako da će zapravo omogućiti, oni gledaju, otključati tu likvidnost ogromnu koja stoji na Bitcoinu, a ima potrebu imati stablecoine, imati aplikacije, imati interakciju sa tim cijelim DeFi sustavom. Plazma je to mjesto koje će to omogućiti. Ono što je još zanimljivo je da sve transakcije na plazmi, jednostavne transakcije tipa pošaljem, primim, znači ove bazične, će biti besplatne. A one skuplje, odnosno malo kompliciranije, one će biti, to su vjerojatno one koje se odnose na interakciju sa DeFi-em, sa smart kontraktima i tako dalje, gdje imaju neku logiku u sebi, one će se plaćati. Znači, prvo to što će biti besplatne, već je to ogroman napredak za usere, znači za korisnike će to biti super jednostavno, a ove druge će biti plaćane znači token, njihov se zove XPL i zove se Plazma, ali mislim ticker mu je XPL. Sve te druge transakcije će se plaćati s tim i XPL tokenom. Evo imate ga tu na CoinGecku, već ima 500 milijuna market cap i nedavno je lansiran. I ne samo to, nego Plazma će tražiti dozvolu za rad u Europi, znači tražit će Mika licencu za rad. Tako da ipak nije Tether u potpunosti zapostavio Europu, koliko god je to njemu ukupno gledano nije neko presudno tržište, ali on će kroz tu svoju plazmu, znači najavili su da će tražiti licencu od Mike i da će zapravo obratiti se ovom tržištu europskom i možemo očekivati da će on postati i dostupan u Europi za korisnike. Danas Tether nije u većini mjenjačnica koje imaju licencu u Europi, više nije dostupan, on je delistan i koristi se i puša se da se koristi USDC, ali evo ipak izgleda da će sa tom plazmom i njihovim traženjem licence da će se stvari promijeniti pa ćemo i dalje moći kroz taj chain koristiti i USDT. Tether će sigurno na plazmi predstaviti još puno toga, vidimo da tu ima i neki account abstraction, znači najnovije tehnologije koje će sigurno biti user friendly
i na plazmi će se sigurno događati zanimljive stvari. Što se tiče samog Tethera, sa svojim ogromnim market capom, znači on ima 183 milijarde dolara je njegov market cap, on je sam po sebi 17. najveći entitet koji drži američki dug. Znači, obzirom da ima toliko tih obveznica i toliko tih instrumenata javnog duga američkog, a kako je i sam strani entitet, znači on nije američki entitet, u interesu je Amerike da izvozi svoj strani dug i da to kupuju neki strani kapital da ulaže u američki javni dug i evo Tether je jedan od takvih, tako da ima i nekakvu strateško značenje za Ameriku, jer više nije ni zanemariv što se tiče tog javnog duga. Pokušao sam vam ukratko objasniti neke najvažnije stvari o Tetheru, šta je važno znati, koje su novosti i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! Hvala ti Vedrane. A nakon što smo od Vedrana čuli sve o Tetheru, na redu je gost emisije. A danas u studiju Kriptoversa pozdravljam Sandija Fatića, prvog čovjeka Calimero Networka. Sandi, dobrodošao. Drago mi je što sam ovdje, što ste me pozvali i veselim se razgovoru. Da, dobro, ja se veselim razgovoru, ali vremena su teška. Bitcoin je ovaj tjedan zaronio ispod 100.000 po prvi put od 5. mjeseca. I dok neki tvrde da je to bilo dno, drugi očekuju još dublji pad. Koje su tvoja razmišljanja? Mislim da je dosta teško predvidjeti šta će se desiti. Mislim, dugoročno Bitcoin i Ethereum, ja mislim sigurno da će rast. To je neka moja pretpostavka jer ja sam osobno vjerujem da oba dvije tehnologije će ostati ovdje dugoročno i ne vidim razlog zašto ne bi rasle. Sad kako će tržište biti u sljedećih godinu, dvije, teško predvidjeti. Mislim, ista stvar je sa dionicama, tipa ne znam, pogledajmo recimo S&P 500, uvijek dugoročno će ljudi reći dugoročno će rasti, ne? Jer jednostavno tak svijet funkcionira, ali sad predvidjeti da li će, šta će biti u sljedećih 3 mjeseca, u godinu dana, dosta je teško reći. To je ono što ljude zanima, znaš. Pa dosta je teško reći, nemoguće je reći. Ne? Mislim, da prva stvar nekog možda, ako već pričamo o nekom investiranju, prva stvar, neko pravilo investiranja da ne bi trebali razmišljati kratkoročno, nego uvijek razmišljati dugoročno. To je neka prva teza toga, ne znam, bilo koji ozbiljan investitor, ne znam, Warren Buffett ili bilo ko će to reći, ne. Tako da generalno treba iz neke moje perspektive razmišljati dugoročno, a ne kratkoročno. A sad, šta će se desiti, teško je predvidjeti. S jedne strane imamo taj Fed koji dolazi, o kojem svi pričaju, da će Jerome otići, da će doći neko drugi. Mislim da dolaze ti midterms i Trumpu nije u interesu da ekonomija bude loša. Imamo te tarife, imamo stock bubble isto koji je Nvidia, AI, tech, sve buktane. Svi indikatori pokazuju da smo u bablu i da će se raspuknuti, a s druge strane, s druge strane opet možda nismo u bablu i jednostavno ostavi rast, ne. Makroekonomski teško stvarno predvidjeti šta će se desiti u svijetu. Imamo rat u Rusija, Ukrajina, tenzije, Bliski istok, tarife, AI dolazi. To je isto pitanje šta će se desiti sa AI-om i evo sad imamo Amazon daje hrpu otkaza. Tako da dosta je, mislim, teško predvidjeti. Ne samo možda sad taj neki tržišni, nego općenito mislim da smo došli u neki fazu gdje je teško predvidjeti šta će se desiti u svijetu. Da li će AI postati ultra dobar i da će zamijeniti poslove hrpu ljudi, to je opcija, kako tržište reagira na to, pite Boga, ne. Znači ne bi se usudio prognozirati u nekakvom kratkom i srednjem roku što će biti? Nikako. Čak ni trend gore ili dolje? Nikako. Mislim da to niko ne može znati. Mislim da generalno bilo ko niko ne može znati. Teško je prognozirati ikad. Ne bih htio... I da imam nekakav hunch, ne bi rekao ništa, zašto... Not a financial advice, kako ljudi kažu, ne. Ali teško je predvidjeti šta će se desiti u svijetu, bilo kojem tržištu. Ali ajmo ovako, znači iz CryptoQuanta se usude prognozira, dakle to je analitička platforma u kojoj kažu, dobro, sad koliko je to prognoza, kažu ako se Bitcoin ne uspije održati iznad te razine od $100,000 da bi mogao u sljedeća 2-3 mjeseca pasti na $72,000. Vidiš li ti mogućnost tako dubokog pada? Sve je moguće. Sve je moguće. Mislim, evo, Cathie Wood kaže može doći do $500,000,
kaže može doći do $1.000.000, ne znam, MicroStrategy će reći dolazi do $1.000.000 u sljedećih 10 godina, neko kaže otiće u nulu. Ja sam onak neki možda realist ovdje i rekao bi gle, Bitcoin, danas vidimo da je blockchain tehnologija napokon prihvaćena u svijetu, stablecoini postaju, institucije ulaze u tržište, Bitcoin postaje baza, države kupuju Bitcoin ko treasury, tako da mislim da jednostavno nećemo vidjeti možda 100x, ali dugoročno mislim da ćemo sigurno vidjeti nekakav rast. Iz moje perspektive sad, da li sam ja u pravu ili nisam, to je za vidjeti, ne? Ali mislim da možda moja neka perspektiva, ja čak nisam toliko ni Bitcoin fan koliko mi je Ethereum draži, jer mislim da je puno više use case-ova koji su realistični u realnom svijetu, od ne znam, DeFi-a do stablecoinova, sve se to dešava na Ethereumu, tako da mislim da je Ethereum kao sama tehnologija, ako ne znam, ako gledamo neku firmu kao Google i samo gledamo dionice te firme, ako to preslikamo u kripto, mislim da je Ethereum firma koja ima, koja ima najveći potencijal za ostati ovdje i biti neka tehnologija koja dominira, ne? I sad iz te perspektive sve vodi k tome da će blockchain biti dio sastavnog života svih nas i generacija koje dolaze i kupiti Ethereum i dugoročno ga držiti, ja ne bi ni razlog zašto ne. Koji su ključni razlozi ove trenutne korekcije ili konsolidacije, kako god ju želio nazvati, zašto se kripto povukao? Postoje tu isto nekakve teorije da zapravo ovo sad, ova korekcija i konsolidacija dolazi od strane OG, znači ranih investitora u Bitcoin, koji jednostavno sada, nakon godina strpljenja, konačno odlučuju nešto naplatiti. I da se zapravo tu radi o svojevrsnom IPO-u, odnosno uvjetno rečeno IPO-u, prelasku Bitcoina iz ruku tih pionira u ruke institucija i korporacija. Pa sigurno. Mislim... Je li to dobro? Pa mislim neizbježno je. Ja sam uvijek govorio, tipa decentralizacija Ethereuma je ako imaš više novaca, kupit ćeš više, imaš veći stake, ne? Neizbježno je da neko ko ima više novaca ima veći udio u mreži, ne? Ili ako možeš kupiti više, možeš kupiti data centar i majnat Bitcoin, većina ljudi ne može, ne? Ali generalno što se desi se da ima puno tih ljudi koji to jako rano počnu, pa neki malo kasnije, ali desi se neka ta solidna distribucija toga. Kapitalizam je kapitalizam, tak je kak je, ne? To ne moramo izbjeći, ali bit će novi startupi, bit će nove firme koje rade nešto novo i mislim da će biti puno likvidnije u budućnosti to i da će biti puno više prilika za ostale. Ja ne gledam samo Bitcoin ili Ethereum kao sad neke projekte koji su tu. Jednostavno bit će startupa u koji će se moći uložiti kroz ICO-ove, sad možeš kupiti visokorizični startup koji možda bude velika firma, možda ne bude, ne? Ali recimo dobar je primjer, vidjeli smo to, ovo što kažeš, offloadaju. Naravno da offloadaju. Znači, prvi investitori u Facebook, kad je Facebook postao public, su prodali dionice Facebooka. Gle, bili smo tu s vama od prvog dana. Pa zato i kaže da neki nazivaju ovo, da ovo neki nazivaju svoje vrste. I to je normalni ciklus, mislim da je to normalni ciklus. Imaš od ciklus firme, nekakvog high growth startupa, po meni je Ethereum i Bitcoin high growth startup, gdje imaš angel investor, te prve believere, pa neki investori, B, C, D serija, pa institutioni dođu i onda postane mainstream. I to je jednostavno tak, ne? Isto nisu više dobiti toliko velike, koliko recimo da si možda uložio u Coinbase kad je bio private, ili da si kupio dionice Facebooka kad je onaj lik koji je crtao grafite, ne, u Facebooku je dobio, ne znam, tada $50,000 Facebooka koje je vrijedilo, ne znam, milijardu, znaš. Freeman je crtao grafit, ne, super. Tako da platili su mu dionicama i to je jednostavno, što rizičnije, to je veća dobit, Ja mislim da Bitcoin više nije rizičan i mislim da će dobit biti puno manja. Što se trenutne korekcije tiče, BTC je otprilike pao 20%. 20% sa nekakvim čisto školskim definicijama promatra kao ulazak u bear market. Možemo li tu definiciju primijeniti na kripto? Ja ne znam uopće, ovaj ciklus mi je toliko čudan, da ne moram reći, kažu ljudi bili smo u bulu. Da ne možeš reći jesmo li uopće bili u bulu. Ja ne mogu ni reći, meni je ovo kao flat je, flat.
Niti mi je bull, niti mi je bear, samo mi je čudno i flat, ono. Kao, narasli smo do 4 sa itom, pa smo pali, pa je opet naraslo, pa tu se nešto miče oko 3, isto za Bitcoin, isto za ovo ostalo, jednostavno mi je flat, kao, niti mi je, kažu ljudi, bull market je S&P, gruva i to, ali nemam ni takav dojam, ono, kao, nije mi to, ono, kao, ovo mi je kao neko standardno tržište. Tako da li bi ovo definirao kao bull, bear, ne bi ni jedno ni drugo. Mislim da mislim da ćemo tek sljedeće godine vidjeti šta će se desiti. Baš sam te to htio pitati, hoće li se, znači, taj, ajmo reći, ipak još uvijek uzlazni trend unatoč korekciji protegnuti u sljedeću godinu? Da, ja mislim da će ili sljedeće godine biti ono high five, rock and roll, ili će biti ono plaći doma i kad kažu ajmo u McDonald's, ne. Tako da bit će ili jako dobro ili jako grozno. Mislim da je tu sad neki tipping point šta će se desiti. Mislim da je Amerika veliki faktor. Sve što se dešava u Americi generalno se odrazi na cijeli svijet. Tako da je pitanje šta će se desiti sa tim midtermsima, šta će se sa Fedom desiti, ovo katanje rejtova je nevjerovatno, ne znamo kaj će se, jednostavno je, mislim, cijene nekretnina u Hrvatskoj, to ti primjer, da li smo u bullu. A isto ne znam sad šta bi očekivao za bull market, bi očekivao ne znam $250,000 Bitcoin i očekivao bi it na ne znam 8, 10 onda bi rekao gle sad smo u bullu it je hito... Misliš kao vrhunac ciklusa ili? Da, ne znam, it na 10k vrhunac ciklusa i onda dolje, to bi rekao, to je neki bull, 2,5x na tome, 2,5x možda na Bitcoinu i altcoinovi ne žive, altcoini su mrtvi konstantno, nikakvih pomona, nešto se pomakne, ode dolje, tako da na altcoinovi živi pomor, kaj ćeš reći, kao ušli smo u bear i nikad nismo izašli, a možda smo izašli pa nismo osjetili. Baš radi toga je prisutna snažna frustracija kod dobrog dijela ulagača, ali puno ih je u altovima, naravno. Da, ali mislim, teško je uopće, jednostavno ne znam kaj bi rekao. Možemo gledati neke indikatore i reći nije, ali po meni zna se kaj je bull. Kad je bull je gori Twitter, priča se na vijestima o tome. Da, toga nema. Toga nema, a više je to sad onak kao... A opet kad je bear svi plaću, a sad opet niko ne plaće, nije kao grozno je, sve otišlo u nulu, ok, desi se tipa kad je na neki nedavno ode u nulu, raspad sistema i to, ali to se dešava naravno, zbog drugih razloga. Ali ovako, sad je tržište, kao stable više manje, ne znam. Meni je Ethereum stablecoin, kao. Da. Oko 3 se vrti, 3 nešto i dobro je. Koji bi po tebi bili neki katalizatori koji bi mogli potaknuti taj snažan, taj paraboličan rast, kako se to voli reći? Pa mislim, kad krene inflacija, printanje para, rezanje ovih Fed kata rejtove, mislim da je to jedno od najvećih indikatora. Druga stvar bi bila možda, Jerome Powell ako ode i dođe neko drugi, samo dolazak nekog drugog bi možda mogao biti indikator. Ali moja neka teza je uvijek sigurno. Sigurno ne bi kupovao sad, ne znam, Zcash, jer mislim da će rast Kupio bi ga samo zato što full vjerujem da to može... U tehnologiju. U tehnologiju ili u tim ili u tržište, da li postoji neki market fit tu i to. To je kao nekakva prva strana, a druga strana je kupovao bi stvari koje su sigurne. Meni je Ethereum i Bitcoin, kao iz moje perspektive, to je sigurno. Nema tu više kaj. To kao da si kupio dionice Microsoft. Neće Microsoft propast. Tako mislim neće ni Ethereum, ne. Puno ljudi to ne doživljava tako kao ti. Tu će ti doći rast, eto, sad si upravo rekao zašto će još rast, Ok, Sandi, puno ti hvala na gostovanju, hvala na analizama. Puno hvala na pozivu i nadam se da vi se vidimo uskoro opet. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme, a do tada nas možete pratiti i na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.